Na početku srdačan pozdrav svima. U susretu protiv Hajduka, 100. nastup u dresu nogometnog kluba Osijek imao je Mirko Marić. Mislim da je to logičan i sasvim normalan povod za jedan razgovor sa našim jubilarcem i najboljim strijelcem prve hrvatske nogometne lige. Mirko, na početku iskrene čestitke, jer odigrati 100 utakmica u dresu nogometnog kluba Osijek, vjerujem da je i za tebe jedno pravo zadovoljstvo. Hvala Miha na čestitkama, pa sigurno da je zadovoljstvo. Prije ni u jednom klubu nisam odigrao 100 utakmica, tako da samim time što je 100 odigrao tako brzo, praktički manje od 2,5 godine, mislim da je očito poštovanje obostrano, tako da sam stvarno presretan. I to u jednom derbiju s Hajdukom u Gradskom vrtu pred dosta navijača i jedne i druge momčadi. Kakvi su bili osjećaji od početka pa do kraja utakmice? Pa sigurno da su preduvjeti bili odlični derbi, sve što se rekao, popunjene tribine. Jedna prava utakmica, borba za drugo mjesto, šteta je to što nismo završili sa 3 boda. Ali svakako da će to ostati zapamćeno za cijeli život. Ajmo se vratiti na tvoj prvi nastup u dresu nogometnog kluba Osijek. Sjećaš li se kada je to bilo, protiv koga i gdje? Eto, i prva je 100. utakmica protiv Hajduka tu u Gradskom vrtu, tako da sigurno i tu utakmicu neću zaboraviti. U 92. i 3. minuti mislim da je Grezda zabio gol za pobjedu, tako da sigurno da nisam mogao doći u boljem trenutku. Rekao si mi ovih dana nešto vrlo zanimljivo, da pamtiš sve svoje utakmice, a kamoli zabijene golove. Pa pamtim, da, seniorske svakako sve, a pamtim dosta toga i iz omladinskog pogleda. Idemo se malo pozabaviti tvojim golovima. 49 si ih postigao u službenim nastupima igrajući za NK Osijek. Od tih 49, 45 unutar kaznenog prostora. Očito je to dio terena na kojem se najbolje osjećaš. Pa i najbolje se osjećam, a i najviše vremena provodim tamo, tako da kao napadač. Sigurno da sam uvijek u 16 metara, rijetko kad van 16, tako da mislim da je to samim time i logično. Ljevak si i onda je normalno i razumljivo da primarno zabijaš svojom jačom nogom, no 12 puta si golove postigao i desnom nogom. Dakle, može i tako? Pa sigurno da može, ali mislim da je 80-90% tih golova desnom bilo više manje iz peterca ili na prazan gol. Šalim se, naravno, u 16 metara ne namještaš se, nema tu puno vremena ni za namještanje, ni za biranje. Kako dođe, pucaš i eto. 20 puta strijelac u petercu na pravom mjestu u pravo vrijeme. Pa da, to mi govori dosta i su igrači da sam uvijek na pravom mjestu gdje treba biti. Tako da pratim akciju, očito ima nešto u tome da se nađem tamo gdje trebam biti, ali sigurno da bi to bilo puno teže da ekipa ne donese praktički loptu do pred gola. 3 gola glavom do sada u osječkom prvoligašu. Trebao bi znati protiv koga i čak i rezultate tih utakmica? Pa nije bilo puno. Prvi sigurno protiv Cibalije, 1-1. Drugi Petrokub, isto 1-1 u gostima. I treći protiv Rudeša, 4-1 smo dobili u Krančevića. S nekih 7 metara glavom, da. Tako je Banić. To mi je najljepši glavu možda. Pa i onaj u Moldavi nije bio loš. Pa je. Trenutno si treći klubski strijelac bijelo-plavih. Znaš li tko je ispred tebe i sa koliko pogodak? Pa sigurno znam, da. Robio Špehar prvi, 69. Bakir Beširević drugi sa 52. 52 u odnosu na tvojih 49. Sugeriram već i ono što bih te pitao sljedeće. Pa nije puno, 3 pogotka, sigurno da će biti prilika. Iako nikad ne znaš, ne možeš garantirati nikad. Uvijek se dogode te krize, pogotovo na podačima, tako da. Ali vjerujem da je to dostižno. A je li Špehar dostižan i može li Mirko Marić
u dogledno vrijeme biti najbolji strelac Osijeka u njegovoj povijesti kada je riječ o prvoligaškim? Ove sezone sigurno nije dostižan, ali ukoliko ostanem sljedeće sezone, ako nastavim tempom, sigurno da je i to. Ima još stvarno puno vremena treba i truda i rada za doći do tog uspjeha. Zaintrigirao si me ovim prethodnim odgovorom, ukoliko ostanem u gradskom vrtu. Tebi se nigdje ne žuri iz Osijeka? Pa ne žuri se, ja sam ponovio puno puta, meni to stvarno jako lijepo. I da će se odazav dogoditi jedino u slučaju ako baš sve strane budu maksimalno zadovoljene. Ima još jedna stvar koja karakterizira najboljeg strelca HNL-a i prvog topnika bijeloplavih. Mirko Marić nijednu utakmicu kod nas nije propustio zbog ozljede. Uvijek na dispoziciji, uvijek na raspolaganju. Nije to baš čest slučaj s napadačima. Naprotiv, u čemu je tajna? Pa nisam ni kod vas, a nisam ni u cijeloj karijeri. Tako da, ne znam stvarno, ja vjerujem da ima i možda i do tog odakle sam, do gena, sigurno da sam praktički odrastao na kamenjaru do 15. 16. godine, do prehrane, do života van terena, tako da ne bih htio ni ureći tu nešto, tako da dok god ide tako, ja ću biti prestaj, hvala da vam Bogu što je tako. 100 službenih utakmica iza tebe u dresu nogometnog kluba Osijek, neke moraju ostati u posebnom sjećanju. Pa sigurno da, prva utakmica protiv Hajduka, 100 protiv Hajduka, prvi gol protiv Lokomotive. Tvog bivšeg kluba? Mog bivšeg kluba, da. Sigurno utakmica protiv Rijeke, kad smo pobijedili 2-1 na moj rođendan, kad sam dao 2 gola. Pa i ove dvije utakmice što smo pobijedili Dinamo što smo pobijedili u Maksimiru. Europa, sigurno da ima puno jako lijepih trenutaka koji se rado sjetim. Pri kraju našeg razgovora, ima li neka neostvarena želja u dresu osječkog prvoligaša? Pa sigurno da bi želja bila već ove sezone osvojiti kup. Ako to bude ikako moguće, mislim da imamo dosta dobre šanse i kada se na jednu utakmicu, sigurno da neće biti lako na Rujevici, ali imat ćemo svoje šanse, tako da moramo biti maksimalno fokusirani da uđemo u finale, a tamo je onda sve moguće. Stvarno bih htio uzeti trofej tu. Mislim da je to svima želja u slačionici, ne samo meni. Budući da si zabio toliko golova, red je da barem neke od njih zajednički i pogledamo, a da ih ti usput i prokomentiraš. Može? Može. Ajmo od nekog logičnog početka. Pa da, to je bio moj prvi gol u HNL-u za Osijek. Ovdje je Hajlinović uzeo loptu. Kako dao vrhunsku loptu, izašao 1-1 i pogodio pokraj šempera. Desnom nogom izvan 16-terca. Da, prvi gol. Tako je krenulo s golovima Mirka Marića u dresu nogometnog kluba Osijek. Jesi li tada razmišljao da ćeš doći do brojke 49? Sigurno da ne razmišljaš na taj način. Prvi gol bio sam presretan. Tako da gledaš praktički samo sljedeću utakmicu i nikad ne znaš gdje ćete to dovesti. Ajmo mi pogledati dalje što nam slijedi. Utakmica. Ovo je protiv Hajduka u Kraskom vrtu. 3-3 je završilo, ovo je pogodak za 1-1. Da, Gabriel se sjajno riješio ovdje. Defenzivica i praktički mi nije bilo teško zabiti na drugu stativu. Da. Sjajna utakmica bila 3-3. Tako sa 6 golova. Da, mislim da su, nešto slično nismo vidjeli sad u ovom posljednjem derbi. Da, mislim da su svi na ovu utakmicu mogli uživati. Bitno je zabijati i u domaćem prvenstvu i u nacionalnom kupu, ali je nekako najslađe kada je to u evropskim nastupima, jer nažalost nema ih baš tako jako puno. Stoga je sljedeći gol upravo ovaj. Da, protiv Petro kluba u gostima. Borna, sjajan centar šut. Ja sam ostao na drugoj stativi s jednim njihovim igračem, tako da... Izdvojili smo jer je jedan od rijetkih golova glavom. Glavom, da. I moj drugi
drugi pogodak glavom, moj jedini pogodak u Europi za NK Osijek, ali nadam se da će sada ovog ljeta biti još koji. Da, ja sam htio dodati, nadam se ne i posljednji. To ćete se razumijemo. Idemo na jedno zanimljivo gostovanje, nova utakmica. Da, ovo je na Poljudu. Nakon dugo vremena Osijek je slavio. Gabriel je zabio prvi, asistirao ovdje drugi. Da, sigurno da smo bili presretni. Mislim da deseta godina da Osijek nije pobjedio. Što strijelcu, gostujuće momčadi, u ovom slučaju tebi, na Poljudu prolazi kroz glavu kada je lopta u mreži domaćeg vratara? Pa sigurno da je jako lijepo. Zabiti na Poljudu uvijek bude ispunjene tribine. Tako da uvijek je atmosfera dovedena do maksimuma, tako da sigurno da je jako lijepo. Zabiti dole, pogotovo ovaj pogodak gdje smo pobjedili, mislim da Osijek nije slavio prije toga deseta godina dole, tako da stvarno jako jedno lijepo gostovanje koje će ostati u sjećanju. Nisi ranije baš bio izvođač slobodnih udaraca, međutim, spletom okolnosti pojavio si se i u toj ulozi. Pogledajmo ovo. Da, protiv Inter Zaprešić. Moj prvi pogodak iz slobodnog udarca, mislim u karijeri, seniorskoj. Tako da, spletom okolnosti izašli su i Pero i Lopa, tako da ostao sam praktički jedina ja lijeva noga. To je pozicija bila za ljevaka, eto, opalio sam golman u kut i ušla je. I to baš doslovno opalio. Da. Svaki pogodak podjednako napadaču drag, posebno onaj koji donosi bodove, no ima i onih karakterističnih. Ponećemo. Pa ćemo u tom kontekstu pogledati ovo. A ti prokomentirati zašto je ovaj karakterističan. Pa najbrži pogodak. Moj sigurno, a sad ne znam je li Osijeka. Je. Da, najbrži pogodak nakon 17 sekundi. Ovdje je Talis vrhunski vidio Mance. Ne, Mance mi je dao stvarno odličnu loptu, izašao sam 1-1 i to je bio kup četiri finale. Tako da sigurno da je jako lijepo i zabiti pogodak koji vodi tvoju ekipu u polufinale kupa. Eto, vidimo kako izgleda zabiti u prvoj minuti, no znao si zabijati i u završnim, posljednjim minutama sudačke nadoknade. Pa sigurno treba imati koncentraciju i od prve do zadnje minute da utakmica ne traje od 20. do 70. 80. nego da moraš u svakoj situaciji biti maksimalno koncentriran i iskoristiti te greške koje se ponude ili iskoristiti neke asistencije od tvojih suigrača. Hvala ti na ovom razgovoru. Naravno da ću ti u ime i svih navijača nogometnog kluba Osijek, kojima i sam pripadam, poželjeti što više uspješnih nastupa, još puno golova u bijelo-plavom dresu, neka prvi sljedeći bude u srijedu protiv Pulske Istre na predstojećem gostovanju i da se i dalje ovako ugodno i zadovoljno osjećaš u gradskom vrtu. Hvala ti Miha, hvala i tebi i svim navijačima.